Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Kako privući obilje i sreću tehnikom pojačane svijesti? Svatate li da ste kreator svih svojih ograničenja? Naravno, ima stvarno nekih stvari koje niste u stanju učiniti. Naprimjer, ne možete samo raširiti krila i odletiti na posao, umjesto da se probijate kroz gužvu u prometu. Međutim, vi propustite bezbroj mogućnosti za poboljšanje svog života samo zato što niste otvorili svoj um kako bi vidjeli svoj pravi potencijal. Prihvatanje mogućnosti putem pojačane svijesti može vam pomoći da ostvarite svoje ciljeve. Zaslijepljena vizija. Razne stvari se događaju u svakom trenutku. Vi ne možete biti svjesni svih zbivanja, čak i kada vam se događa tačno ispred nosa. Vaš mozak filtrira informacije na temelju onoga što obraćate pažnju i na temelju vaših očekivanja, tako da se vaš um ne preoptereti. Dakle, vi ćete vjerovatno prije primijetiti ono na što ste koncentrirani, nego bilo šta drugo. Naprimjer, ako se usredotočite na svoju nadu da ćete jednog dana posjedovati Ferrari, kada putujete autocestom, vjerovatno ćete primijetiti nekoliko Ferrarija. Tu će biti i brojne druge vrste vozila, ali vjerovatno nećete primijetiti njihove marke. Isto tako, ako imate nisko samopoštovanje i mislite da ste ružni, izgledat će vam kao da svijet odražava vaše misli natrag vama. Vi ćete obratiti pažnju na negativne komentare koje su drugi izrekli, a sve one pozitivne nećete ni primijetiti. Bićete usredotočeni na svoje nedostatke umjesto na pozitivne osobine. Razumijevanje drugih. Otvaranje svog uma mogućnostima. Kada otvorite svoj um mogućnostima, vi ste u stanju prepoznati da postoje brojne opcije koje su vam dostupne. Ako je vaš um zatvoren, vi nećete prepoznati svu tu količinu mogućih izbora koji vam stoji na raspolaganju. Vaša uska vizija će vam omogućiti da uočite samo nekoliko mogućnosti. Postoji nekoliko vježbi koje vam mogu pomoći da steknete svjesnost. Nakon što proširite svoju viziju, shvatit ćete da ste zaposjednik svog života, jer nećete osjećati da ste opkoljeni s malim brojem izbora. Razumijevanje drugih. Razmislite o nekoj osobi s kojom se možete povezati i koju smatrate teškom osobom. Možete je bolje upoznati uz pomoć svoje mašte. Ova vježba ima za cilj povećati svijest mijenjajući razmišljanje. Ideja je ta da vas ljudi s kojima se ne slažete najbolje mogu nečemu naučiti. Činjenica da ih ne razumijete pokazuje da imate priliku naučiti i proširiti svoju sposobnost da budete svjesni stvari oko vas. Kada nekoga koga ne volite počnete percipirati na drugi način, možete promijeniti vibraciju koju šaljete u svemir. Kada ste s njim, privlačit ćete time bolju komunikaciju i razumijevanje. Odvojite trenutak i prisjetite se činjenica, a ne kritika o tom pojedincu. Koliko god to je moguće, zamislite dan te osobe. Od ustajanja ujutro do odlaska na spavanje, kakav dan je bio toj osobi, je li ona pod pritiskom na bilo koji način, mislite li da je sretna? Ako ne, šta bi to moglo biti da je čini sretnom? Sada kada ste otvorili svoj um za bolje razumijevanje pojedinaca, mirno sjedite neko vrijeme, dišite duboko i primijetite topao ugodan osjećaj u području svog srca. Zamislite nekoga koga volite ili neko lijepo mjesto i dalje se nastavite povezivati sa svojim srcem. Nakon nekoliko trenutaka zadržite mentalnu sliku osobe od koje ste doživjeli neugodnost i zamislite kako se taj topli osjećaj širi prema njoj, pokrivajući je tom emocijom iz srca. Ne samo da će ova vježba poboljšati vaš odnos, već ćete automatski početi gledati dalje od onoga što obično primijetite u životu. Slijepe ulice.
Uzmite situaciju u kojoj se osjećate zaglavljeno. Od načina prevoza za koji mislite da morate koristiti za putovanje na posao, do toga da morate živjeti na mjestu koje ne volite. Uzmite olovku i veliki list papira i istresite ideje. Postavite naslov, na primjer, po sredini stranice. Prijevoz za posao. I nacrtajte grane koje izlaze iz centra. Napišite ideju na kraju svake grane, čak i ako zvuči glupo. Možda će neka od ideja koje ćete navesti biti dijeljenje automobila s kolegom, trčanje, šetnje, biciklizam, jahanje na slonu, autobus ili vlak. Jasno je da neke od navedenih ideja nisu moguće i praktične, međutim jedne ili više njih će biti ostvarive. Kada zamislite da ste u slijepoj ulici, možete isključiti korisne mogućnosti. Istraživajući situaciju u kojoj se osjećate zaglavljeno, brainstorming vam može pomoći da ponovno otvorite svoj um i uočite potencijalne promjene. Korisne stvari. Odaberite jednostavan objekt, na primjer, terakota posuda i zamislite sve različite načine na koje ona može biti korisna. Cilj je stvoriti 100 ideja. Na primjer, možete u lonac zasaditi biljku, postaviti je kao ukras na visoku policu ili je koristiti za držač kistova. Osim toga, postoji najmanje 27 drugih načina na koje bi se mogla iskoristiti ta posuda. Možda će vam u početku biti teško smišljati ideje, ali nakon što se vaša kreativnost izdigne na nivo izazova, možete otkriti da nije tako teško izmisliti bezbroj ideja kao što ste ispočetka mislili. Smišljanje ideja će vam pomoći da steknete nove perspektive. Nakon što budete sposobni uočiti niz mogućnosti, privući ćete obilje. Radite sve tri vježbe koje se pominju i možete privući momentum mogućnosti u svoj život. Također, trebali biste postati svjesni svog potencijala, budući da nećete imati zaslijepljenu viziju, osjećaj da ne možete napraviti promjene ili razmišljanje da imate bezbroj ograničenja. Atma.hr, obrada treća dimenzija.com. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.